tome da Geodetski fakultet obavi nakon potresa u Zagrebu snimanja iz zraka kako bi se utvrdili razmjeri štete na krovovima koje mi ne možemo vidjeti ako smo na pločniku. Tako smo tada angažirali Geodetski fakultet putem Ministarstva kulture koje je nasljedno preuzelo sve ovo što se tiče baštine, recimo da nije bilo njihovih snimanja, mi ne bi znali razmjere štete na Zagrebačkoj katedrali. Pa ne bi možda ogradili tornjeve katedrale i spriječili sigurnosnu ugrozu naših građana u slučaju da je pojedini kamen ili dio tornjeva, recimo, pao na zemlju i nekoga ubio. I to ne bi znali. E sada, ovdje postoji napor, poprilično orkestriran, da se uvjeri javnost da su sredstva koja su za to korištena bila sredstva iz Fonda solidarnosti Europske unije. To je laž. Sredstva koja su korištena, a o tome se danas očitovalo i Ministarstvo financija, su bila sredstva iz državnog proračuna. Dakle, državnog proračuna. To naravno ne znači da stav vlade, da bez obzira jesu li to europska sredstva ili državnog proračuna, u bilo kojem slučaju koji može biti, da se eventualno ne treba ispitati pojedine nepravilnosti. Ako je bilo nepravilnosti, poduzimanja aktivnosti koje se mogu kvalificirati kao kaznena djela, oni koji su to činili za to trebaju odgovarati. Ali ovdje vrlo jasno odbacujem napor samo jednoga izvora koji optužuje mene i ministricu da ne govorimo istinu. Dakle, sad više nije u pitanju što je u biti bilo, nego da li ministrica ili ja slučajno lažemo. E, budući da mi ne lažemo, nego govorimo istinu, a to govorimo temeljem podataka i to Ministarstva kulture i Ministarstva financija, onda je stvar jasna. I to je dobro da razumiju svi, uključivši i ljude koji rade u uredu Europskog javnog tužitelja u Zagrebu, uključivši i njih, da su ta sredstva, sredstva koja su isplaćena iz državnog proračuna. Kako znamo da su isplaćene iz državnog proračuna? Prema podacima riznice koja postoji u Ministarstvu financija, a ponajviše onome što je u konačnici podneseno kao zahtjev za nadoknadu sredstava iz Europskog fonda solidarnosti. I tu je priča jasna. Da li je bilo zlouporabe? Mi želimo prvi da se to istraži i ako je bilo ko manipulirao sredstvima, bila ona iz državnog proračuna, dakle naših poreznih obveznika ili evropskih sredstava i isto naših poreznih obveznika, pa i evropskih, želimo da se to istraži.